Prije neki dan smo posjetili gospodina Marka Goretu u Rogozničkom naselju Zatoglav, koji je tamo započeo gradnju hotela sa 50 ležaja i kategorije sa 4 zvjezdice. Kako je i njemu u međuvremenu stiglo rješenje za uklanjanje objekta, on je, kao što je i najavio, sam započeo sa rušenjem. Osjećaj ovih ljudi kojima se ruše životni snovi, egzistencija, budućnost, vjera u pravednu državu je nešto što se jednostavno ne da opisati, ali se u očima i na licima mnogih ljudi ovih dana vidi u Rogoznici gotovo na svakom koraku. Na ovo što ćete vidjeti i čuti u sljedećih nekoliko minuta, samo bešćutna osoba ili promašena politika može ostati ravnodušna. Kako se osjeća čovjek koji ruši ono što je stvarao? Pa, ne znam. Znam šta da vam kažem. Teško je. Teško je. Osjećam se gordo, ali ponosno. Gordo iz jednog razloga što mi ovo ruši Hrvatska vlada, Hrvatska ne država, jer Bog nam je dao ovakvu lijepu državu sa lošim i zlim ljudima. Ruše mi ono što sam sanja o svojoj mladosti. Podječem iz Čavoglava, iz jedne katoličke obitelji, od oca koji me odgaja da budem katolik i da ne mrzim, a drugo, ako mi neko napravi nešto zla, da opraštam. Ja ne mrzim, ne vjerujem da ću ovo oprostit ću, ali u srcu mom će ostati ožiljak. Trebalo je sa mnom graditi ovaj objekat, ovaj hotel, zbog te djece koja će ostati. Ja sam prvo gord na nekoga ko mi ide ovo rušiti, jer ovo je tragedija rušiti, ali sam i ponosan zato ako će ova moja kuća dovest na pravi put ovu pravnu državu, ja sam ponosan, jer ja ću napraviti i veću i bolju i ljepši hotel, jer mi je to bio cilj i to mi je cilj i radi ove djece koja od moje braće, jer ja svoje djece nemam. Rušite svoje trude, rušite svoju kuću. Koju poruku želite uputiti predsjedniku Mesiću, premijeru Sanaderu i ministrici Matulović-Dopolić? Pa ne znam šta im uputiti. Ne znam. Ne bi njima ništa uputio. Uputio bi im, neka im Bog oprosti zbog ovoga. Ali bi hrvatskoj javnosti uputio da sam iznenađen kad neko 60 i neko i nekoliko posto daje njima za pravo da ruše ove kuće. Pa di je naša pamet, di je naše kršćanstvo kojeg smo 90 i nešto posto kršćani, ali je kršćanstvo rušit kuće. Obratio sam se kardinalu Bozaniću na nepristojan način. Ovim putem, ako dođe do njega, mu se izvinjavam zašto sam mu se u katedrali u Šibeniku, pa mi je obeća da će nam pomoć. S ovim putem zahvaljujem velečasnom Zlatku sucu koji je uz nas i da imamo takvih ljudi u crkvi i takvih ljudi, i ja bi bio sretan. Ne ja, nego svi mi kršćani, i trebamo svi ljudi otići kod toga čovjeka, da idemo na seminar. Dva puta sam bio na seminar i zato ne mrzim nikoga. Ta dva puta koja sam bio kod velečasnog Zlatka, i zato, Zlatko, hvala ti. Brate, hvala ti. Dobro zapamtite ove slike, jer kada za nekoliko dana sa istog mjesta budemo opet snimali, to će, kako nadležni kažu, biti rezultat aktivnosti u funkciji zaštite okoliša i obalnog pojasa. Što kazati, no ponoviti već rečeno. Prosim Bože, jer ne znaju što radi. Prosim Bože, jer ne znaju što radi. Prosim Bože, jer ne znaju što radi.